Pobjedio sam prvog igrača u Super ligi u svojoj ne najboljoj sezoni. Kako sam to izveo? Prvo, prije svega, ova sezona za mene nije bila najbolja jer niti sam bio u stolno-teniskom smislu dovoljno spreman, niti sam imao dovoljno kvalitetne treninge i sparinge, a malo sam i pogriješio sa fizičkom pripremom, previše inputa dajući u dizanje utega i tako dalje, što me poprilično usporilo, ali sam neke stvari iz toga naučio. I u drugom dijelu sezone sam to, ajmo reći, popravio i poboljšao razinu. U prvom dijelu sam bio poprilično trom, spor, gubio mečeve koje ne bi smio izgubiti, nisam imao dobar osjećaj za stolom, nije me tijelo dobro služilo, koordinacija između mozga i pokreta jako štekala, svaki meč sam se mučio. U drugom dijelu sam dobio neke dobre igrače, napravio neke dobre skalpove, pobjedio prvi put u karijeri Roka Tošića, bivšeg hrvatskog reprezentativca, kojega i dan danas sa 46 ili 44, koliko godina ima, nije lako pobijediti, vjerujte mi. Pobjedio me zadnjih 10 puta. I sad dolazi zadnje kolo, igramo protiv Dubrovnika, revijalan meč, o ničemu ne odlučuje, ništa se neće promijeniti kogod da pobjedi na tablici. Oni su osigurali play-off, mi smo osigurali opstanak, oni su osigurali drugo mjesto. I rekao, to je prilika za mene koji sam aktivno uključen u stolni tenis, koji volim ovaj sport, koji razmišljam o ovom sportu, ne onoliko koliko prije, nije mi prva stvar na listi prioriteta u životu, ali mi je drag sport i volim se oko njega uvijek truditi. Kad se nečim bavim, želim dati 100% u tome, pa tako i stolnom tenisu. Rekao, sad mi je prilika. Znači, Miho Simović, idemo se pripremiti za njega, idemo vjerovati u sebe da ga mogu pobijediti, iako me zadnjih, 10 puta što smo igrali pobjedio, nikad u životu ga zapravo nisam pobjedio u službenom meču, a ni u neslužbenom, jer nismo ni igrali neslužbene mečeve. Pripremam se taktički, razmišljam koje su njegove slabe strane, na šta bi mogao dobivati što više poena ako se budem držao te taktike i uspjevao je sprovesti. Znam da realno u takvom meču imam šanse, jer njemu nije to bitno za ništa, teška će mu biti motivacija, teško će mu se biti motivirati, a za mene super prilika da ga pobjedim prvi put u životu. I ako ga pobjedim prvi put u životu, probijam jednu granicu i za budućnost, svakom sljedećem meču sa njim, ja u glavi imam drugačiju postavku da sam već pobjedio jedan put Mihu, i ako sam ga jedan put pobjedio, znači da ga mogu pobijediti opet, što ne znači da u sljedećem meču neće biti 3-0 za njega, ali evo idemo se vratiti na ovaj meč što je bilo. Prvo sam pobjedio Luku Zlatkova 3-1, osigurao time da igram u drugom dijelu protiv Mihe Simovića i desilo se točno ono što sam htio, da uđem u meč sa njim, zagrijan, spreman i tako dalje, a njemu da bude teško. I Miho se iznenadio koliko sam bio pripremljen, iako nisam trenirao cijeli tjedan ponovo nešto spektakularno, napravio sam možda 2 ok treninga za stolom i malo fizičke pripreme, malo sam se posvetio servi da znam točno one serve koje sam želio upravo sa ljevakom kao što je Miho Simović koristiti, da mi dobro idu i nastavak nakon njih, prvu loptu, što je najvažniji dio u stolnom tenisu jer 90% poena završava nakon te prve 3 lopte. Servis, prijem i treća lopta. I upravo to se događalo na svoju servu, odlično sam igrao, sa njegovom servom kao i uvijek sam se mučio jer ima izrazito teške i neugodne serve kao ljevak kojemu se serve strašno vrte. Uvijek su muka i uvijek sam se mučio sa uopće time da mu vratim servu, a kamoli da je dobro vratim. I sad gledajte, prvi set uspijevam dobiti 22-20. Znači borba je bila svaki poen i Miho se nije predavao i Miho mi nije puštao i Miho nije olako shvatio taj meč, vidio o čemu se radi. Ni Mihi nije stalo do toga da izgubi takve mečeve, zapravo stalo mu je do toga da pobjedi svaki meč jer reputacija, utjecaj i sve ostalo, sve to igra određenu ulogu. I gledajte šta se dogodilo, griješio sam taktički, u igri nisam bio savršen, ljutio sam se na sebe jer znam šta moram odigrat, ali u zadnji tren donosim krive odluke, gubim poene, samo zato što sam odigrao pozicijski na krivo mjesto, znao sam gdje moram igrat, kad god sam izašao iz toga, vrlo često sam izgubio poen. Dobivam 22-20 i sljedeća 2 seta, naravno da mi to daje krila. Pogađam nenormalne lopte, vraćam servise na jako dobar način, ne sve,
ali generalno prijem na izrazito visokoj razini protiv Mihe dobiti toliko poena koliko sam ja dobivao na njegovu servu je nešto fantastično za uspjeti napraviti, veliko postignuće. I dobivam 11-8, 11-8, moja serva je išla fantastično. Naravno, prednost moje dvorane koju poznajem, stola na kojem treniram, igrala svoju ulogu, Mihi je bilo teško se prilagoditi. Uspio sam ga izbaciti iz takta, uspio sam ga dovesti do toga da počne vikati, ljutiti se, neke tamo fizičke gestikulacije pokazivati, čuditi se, pa onda padne još koja prasica, to ga izbacilo dodatno iz takta i konačni rezultat bio je 3:0 za mene. Što zvuči jako uvjerljivo, ali bio je jako, jako težak meč. Dao sam 200 svojih posto i svi su vidjeli da sam igrao iznad svoje uobičajene razine, međutim, očito je da to mogu odigrati kada mi se sve posloži. Sada je cilj dovesti sebe da kontinuirano igram na toj razini, a to nije lako. Zato treba puno rada, truda, odricanja i biti sa glavom u svemu tome. Ali ona poanta koju želim izvući iz ovog videa i zašto ju snimam za vas koji pratite moj kanal je da kada vjerujete, sve je moguće. Nemojmo biti nerealni i misliti da ja sutra mogu pobijediti maloga ili nešto takvo. Ali u ovakvim situacijama gdje igrača koji kontinuirano igra razinu iznad vas, koji je prvih nekoliko igrača u našoj ligi već godinama i godinama, dok ja variram između, 8. i 20. mjesta već godinama u ligi, ja ga mogu pobijediti u ovakvim okolnostima, ali samo ako vjerujem da ja to mogu učiniti, onda ću ući sa stavom u meč da ja to mogu i gristi do kraja, neću se predati prije nego što je počeo, kao što mi to stolno tenisači često napravimo. Prije nego što je počeo meč već u glavi ulazimo s postavkom, pa ne, ja njega ne mogu pobijediti, ne vjerujem u sebe. Vjerovat u sebe, vjerovat u svoju sposobnost, dati svoj maksimum uvijek, izvući sve ono što imaš, sva svoja oružja, taktički biti spreman. Stolni tenis nije igra sile, nego je igra i glave. Pametno igrati, taktički se pripremiti, analizirati igrače, razmišljati koje su im slabosti, koje su tvoje snage, što ti znaš. I to koristiti na način da razmišljaš kako sa svojim snagama ugroziti protivnika i njegove slabosti iskoristiti, te dovodi u jedan položaj da možeš dobiti i realno igrače koji su kotiraju kao jači igrači od tebe, probijati svoje granice. Znači, za mene je ovo pomaknuta granica što mogu, koliko mogu. Iz tog razloga sljedeći put kada budemo igrali će mi sigurno biti mentalno lakše, što ne znači, kao što sam već rekao, da neće biti 3:0 za njega ponovo ili da me neće lagano zgaziti, pobijediti, kako god hoćete reći. Ali znači da ja znam sad u svojoj glavi, ako sam jedanput pobijedio Mihu Simovića, da mogu ponovo pobijediti Mihu Simovića i Roka Tošića i sa tom postavkom ulazit ću u svaki sljedeći meč. Zato je toliko bitno taj jedan pomak uvijek napraviti i težiti ka više. Težiti ka tome da probiješ svoje granice. Makar ne bio profesionalni stolno tenisač koji živi samo od stolnog tenisa. Bavio se time amaterski i rekreativni. No čime god se u životu baviš, time se, ja osobno vjerujem, dobro baviti na način da uvijek daješ sve od sebe, da uvijek daš svoj maksimum, iskoristiš maksimalno svoj potencijal, to te i zadovoljava, to ti stvara osjećaj da nisi gubio vrijeme, nego da si unapređivao samoga sebe i može biti korisno i za druga područja života. Eto, veliki pozdrav svim mojim pratiteljima na YouTube-u i do sljedećeg videa.